Kolika je moć cz nakon povlačenja iz binance -a? Ovo je jako zanimljiva tema i mnogi ovo ne znaju i sad ću vam pokazati isječak iz jučerašnjeg live streama. Vi koji ste već to gledali, vi možete slobodno otići pogledati najnovije vijesti na kriptoteme.io portalu. Upravo smo dodali dosta novih vijesti, a vi koji ne znate, a zanima vas pozicija CZ-a sada, ostanite video koji je jučer izrazan iz live streama, ide odmah nakon 9 sekundi. CZ, makli ga iz binance nema više utjeca i tako dalje. A ljudi ne znaju da 80% svjetske kriptopopulacije ne zna podatak da je CZ vlasnik Trust Walleta. 65 milijuna korisnika, to je zadnji podatak. Idemo sad vidjeti koliko ima Trust Wallet korisnika. 70 milijuna sada. 70 milijuna korisnika. CZ je vlasnik Trust Walleta. A Trust Wallet ima opciju Buy, Sell. Čovjek se kao makao iz kripto svijeta kao nema više utjecaja na su Binance, Binance dobio nogu guzicu u Americi, Binance i dalje najjača svjetska mjenjašnica, a CZ vlasnik Trust Walleta koji je uh, 70 milijuna korisnika ima. Znači CZ je i dalje moćan i jak. Ako kliknete ovdje, odmah idete na naš portal da pogledate i ostale vijesti koje smo upravo objavili. Pogledajte za ostatke tu na kanalu i ja vas srdačno pozdravljam.